Turizam zagovara jedinstvenost, autohtonost, neponovljivo iskustvo koje postoji na određenom mjestu. Na Papuku, u prvom hrvatskom geoparku, priča o turizmu za budućnost dobiva svoj puni smisao. Znači, geoparkovi su jedan od tri službena UNESCO programa. Jedan je svjetska baština, drugi je čovjek i biosfera i treći su geoparkovi. Evo, uspjeli smo na neki način 2007. godine, nakon što smo valorizirali taj cijeli prostor našeg Papuka, postati član asocijacije europskih geoparkova, a samim tim i svjetske mreže UNESCO geoparkova. Ovaj važan status nije trajan, te je potreban kontinuiran rad i briga o okolišu i suradnji s lokalnim stanovništvom. Svake 4 godine prolaze postupak revalidacije. Mi šaljemo naravno izvješće o 4-godišnjem radu, UNESCO nam šalje 2-članu komisiju koja onda vidi zapravo jesmo se dobro bodovali i da li je to stvarno geopark koji ima određenu kvalitetu i vrhunsku razinu. Tko dođe na Papuk ostane zapanjen ljepotom i silom prirode koja ovdje po svome krajoliku oblikuje već milijunima godina. UNESCO je 2007. kao jedinu primjedbu istaknuo kako je potrebno više ljudi tog kraja uključiti u aktivnosti. Stoga su se u parku dosjetili da granice prošire na okolna sela te uključe lokalne proizvođače. U sklopu projekta evo, napravili smo jedan dio projekta koji se odnosi na brendiranje lokalnih proizvoda proizvođača. Napravili smo jedan pravilnik o dodjeli, on je besplatan naravno i ima jedan logo sa planinama gdje imaju slogan sa gore koja pamti more, naravno odnosi se to na Panonsko more i tim lokalnim proizvođačima, evo medarima, proizvođačima čaja. Imamo 24, da tako kažemo, korisnika tog logotipa. Od vinara, naravno, proizvođača sira i tako dalje, koje na neki način okupljamo. Na našoj web stranici su oni vidljivi da ljudi mogu do njih doći i u našim posjetiteljskim centrima na neki način da se može do njih dopreti i da oni prodaju svoj proizvod na kućnom pragu, što je najvažnija stvar. A posjetitelja svakako ima. Samo u prošloj godini Papuk je kroz razne aktivnosti zabilježio 85.000 posjetitelja. A sve to zajedno inkorporira i geopark kao brendiranje jednog prostora, tako da je jako važno upravo taj dio suradnje sa lokalnom zajednicom i naravno prezentacija posjetiteljima. I zbog sebe samih, ali i zbog UNESCO-vih uputa, u parku svakodnevno pokušavaju ostvariti sve veći broj ciljeva koji su usmjereni ka održivoj priči koja će se tako sačuvati i za budućnost. Jedna od njih je do 2030. godine da na svojim područjima pokušamo što više ciljeva održivog razvoja primijeniti. Pa evo, svaki projekt koji mi radimo ovdje je zapravo u tom nekakvom cilju, pa ovaj geoinfocentar i u smislu održivosti ima solarnu elektranu, ima duboke bušotine geotermalne za grijanje i hlađenje. Radimo, pokušavamo napraviti plastik free zonu. Papuk zaslužuje pažnju svih nas i dokaz je da mi ljudi moramo s punim poštovanjem promatrati kako majka priroda najljepšim bojama ocrtava našu sadašnjost, prošlost i budućnost. Pozivamo vas da dođete na Papuk i doživite neobičnu Slavoniju s gore koja pamti more.